U splitskoj gradskoj vlasti sve je ostalo u obitelji. Nakon što je pukla ljubav između Željka Keruma i gradskog HDZ-a, na današnjoj sjednici gradskog vijeća smijenjen je HDZ-ov predsjednik vijeća, a na čelo mu je stigla Kerumova sestra Nevenka Bečić. U Splitu je Tina Kosor. Tina, mnogi su ovo danas prokomentirali kao vlast braco i seka. Da, doista, mnogi su danas to tako komentirali, međutim ovakav rasplet događaja nije nikoga iznenadio. Naime, i sam Željko Kerum to je već najavio nakon što je pukla njegova koalicija, odnosno suradnja sa HDZ-om. U činjenici da je njegova sestra na čelu gradskog vijeća, Kerum ne vidi ništa sporno, jer kaže normalno je da stavi svoje ljude od povjerenja na čelna mjesta, to rade i druge stranke. A njegovu stranku čine upravo članovi njegove obitelji, rodbina, prijatelji, kumovi, tako da su oni i zasjeli na čelna mjesta u gradu, a takav primjer vidjeli smo i u Hajduku. Danas mu je trebalo osigurati samo jedan glas, a on je to učinio trgovinom, i to naravno političkom trgovinom. Kako je to danas izgledalo, pogledajmo u prilogu. Apsurdno, ali u raspravi HDZ-ovca su branili upravo SDP-ovci, govoreći da Gojo ne opstruira rad, što je navedeno kao razlog njegove smjene. Sa žaljenjem moram primijetiti da nekog rada nema. Najveći moj rad koji sam napravio ovdje, gospođa Ida i vijećnici, je taj da sam zatvorio špine i odliv sredstava iz grada Splita. Nema više drpanja, gospođo. E, to je to. Jer mene se s novcima ne može kupiti i ja ne prihvaćam da se nešto plaća 10 ili 50 ako to gradu nije potrebno. Jer ja sam doktor za novac, za razliku od vas političara. Ljubav između Keruma i HDZ-a davno je pukla. Danas je samo trebalo i službeno maknuti HDZ-ovca Tomislava Goju s mjesta predsjednika gradskog vijeća i dovesti sestru. Duje Marazović, koji je sve i zakuhao, suflirao je svojim vijećnicima. No Kerum je već nabavio 13. glas, odmetnutu članicu koalicije SDP-a i HNS-a Milicu Cipci iz stranke umirovljenika. Klub vijećnika HDZ-a neće prihvatiti ovu još jednu obiteljsku odluku, stoga će napustiti trenutno sjednicu gradskog vijeća i neće sudjelovati u ovom skandalu. Šef HDZ-a poveo je van svoje vijećnike i usput optužio SDP-ovce za prikrivenu koaliciju s Kerumom. Ne budete vi naivni, kad smo svi govorili da ne trebamo mučiti građanstvo, pa eto ja ne bih mučio, jer su svi argumenti idu u ovoj tvrdnji da su komunisti uz Keruma i on je s njima napravio koaliciju već davno. A sestra Nevenka spremno je sjela na čelo vijeća. Ne vidi ništa sporno ili loše u tome što je gradonačelnik njen brat. Konačno i na čelu gradskog vijeća grada Splita jedna žena, a to što je moj brat gradonačelnik, da pače, to je sretna okolnost, jer će suradnja biti jako dobra. A i sama činjenica što je žena pomoći će Nevenki, kaže, u upravljanju vijećem. Upotrebit ću malo i šarm, i muškarci koji sjede u gradskom vijeću, mislim da su to jako kvalitetne osobe i vjerujem da će suradnja biti izuzetno kvalitetna. Nevenka Bečić do sada se pokazala kao čvrsta Kerumova desna ruka. Baš ono što mu treba u jedinom tijelu koje osim njega ima još neke ovlasti za odlučivanje u Splitu. Ako je istina da iza svakog uspješnog muškarca stoji uspješna i sposobna žena, onda je to u slučaju Željka Keruma sigurno njegova sestra Nevenka Bečić. Ona je prije bila i u poslu njegova desna ruka, njegov glavni operativac. Ona upravlja i velikom trgovačkom tvrtkom Kerum d.o.o. Upravo ona drži sve konce u svojim rukama. Mnogi je nazivaju čeličnom lady. Prema jednom poslovnom tjedniku na ljestvici top 10 najmoćnijih žena hrvatskog biznisa, ona je ove godine zasjela na drugo mjesto. Prošle godine je bila na 9. mjestu, međutim njenoj moći zasigurno je pridonijela činjenica da je njen brat pobijedio na lokalnim izborima. Toliko iz Splita. Iz Splita se javila Tina Kosor.